Dobar dan, možda nam se pridruži kolega naš Matić iz kluba Mosta. Dakle, ovdje sam zajedno sa klubom, dakle, suverenista, klubom Pravo i pravda i nezavisnog zastupnika Josipa Jurčevića, ali to nisu svi zastupnici koji su potpisali, dakle, ovaj zahtjev za osnivanjem istražnog povjerenstva. Trebalo nam je 16 potpisa. Ja sam poslao svim klubovima zastupnika ovaj prijedlog. Bilo je jako teško skupiti, evo Ivana, bilo je jako teško skupiti potpise i na kraju smo uspjeli. Domovinski pokret me danima zavlačio, dakle ja sam se nadao tim potpisima, s obzirom da su oni supotpisatelji bili i supredlagatelji ovog prijedloga u prošlom mandatu koji je bio u dnevnom redu. Ostalom, sjetite se, zastupnik Bartulica kao jedan od svojih zahtjeva, preduvjeta za podršku Andreju Plenkoviću, je zahtijevao osnivanje istražnog povjerenstva o radu stožera u vrijeme epidemije koronavirusa. Na kraju, evo, rekli su da će odgovoriti do 12 sati, nikakav odgovor nismo dobili, što znači da ne žele potpisati ovaj prijedlog. Ja ću samo ukratko, onda ću dati riječi kolegama koji su bili također aktivni, dakle, za vrijeme te epidemije koronavirusa, koji su govorili o nekim nelogičnostima u ponašanju stožera, nezakonitostima i ostalim stvarima, da se i oni obrate. Dakle, ja ću samo ukratko što je cilj istraživanja ovog povjerenstva. Utvrditi sve eventualne nezakonitosti, nedopuštene utjecaje, pogodovanja i političke pritiske na rad stožera i drugih nadležnih institucija za vrijeme trajanja pandemije COVID-19 u Republici Hrvatskoj, a naročito sve okolnosti nabave cjepiva protiv COVID-19, razloge donošenja odluka vlade kojim je nabava medicinske opreme i usluga izuzeta od primjene zakona o javnoj nabavi proglašena tajnom. Sjetite se onog mlaca HDZ-ovca koji je Lamborghinija kupio na onim fake testovima za testiranje, dakle, zaraženosti COVID-om. Na temelju kojih znanstvenih spoznaja je stožer donio odluke o ograničenju kretanja na početku epidemije? Na temelju kojih znanstvenih spoznaja Vlada Republike Hrvatske donijela odluku o prebacivanju škola na online nastavu? Jedan veliki broj naše djece ima, dakle, određene i psihičke poteškoće s obzirom na te sve mjere i prelazak na online nastavu, ali ne samo mladi nego i stariji zbog svih onih mjera ograničenja. Koje su institucije procjenjivale količine cjepiva koje je potrebno nabaviti? Dakle, mi smo nabavili puno više cjepiva nego što je bilo potrebno. Na kraju se to ili bacilo ili se kao pomoć dalo nekim drugim zemljama. Rješavalo se toga kao medicinskog otpada. To su sve platili naši porezni obveznici, naši građani. Na temelju kojih znanstvenih spoznaja je poduzeta kampanja Cijepi se, misli na druge? Jer se sad pokazalo, imamo priznanje izvršne direktorice Pfizera pred Europskim parlamentom koja je rekla da cjepivo nikad nije testirano, dakle, na širenje samog virusa, što znači da su COVID potvrde služile da se virus širi u naše zdravstvene ustanove, u staračke domove. Onaj koji je bio cijepljen, koji je imao COVID potvrdu, također je mogao biti zaražen, prenositi virusa, ulazio je tamo gdje se jedino virus nije smio širiti, jer su zapravo jedino stari imunokompromitirani bili ugroženi od ovog virusa. Na kraju se pokazalo da ljudi koji su u dobrom zdravlju nikakvih poteškoća nisu imali. Na temelju kojih okolnosti su se donosile odluke o privremenim popuštanjima mjera, jer svi se sjećamo kad su se pojavili izbori, više mjera nema, proglašena je pobjeda nad koronom, a sve za potrebe predizborne kampanje HDZ-a, hoće li netko za to odgovarati. Govori se o tome kako se predsjednik Milanović uključio u kampanju i kako je to neprimjereno na strani SDP-a, slažemo se. A je li bilo neprimjereno korištenje stožera u kampanji, da su svi čelni ljudi stožera završili na listama HDZ-a? Ustavni sud se o tome tada nije oglasio. Dakle, na temelju kojih znanstvenih činjenica je Vlada RH donijela općenite preporuke o cijepljenju svih, bez konzultacija ljudi sa svojim osobnim liječnicima? Dakle, svi, cijepljenje svih, što je čak i djece, govorilo se o cijepljenju djece, dakle, apsolutno potpuna ludost. I je li Vlada išta napravila po pitanju valorizacije svih posljedica epidemije? Dakle, ovo što mi predlažemo je jedno zdravorazumsko istražno povjerenstvo koje će na temelju znanstvenih spoznaja i činjenica sve istražiti, a posebno tko se sve obogatio
za vrijeme ove epidemije. Ko je profitirao? Znamo ko je politički profitirao, to je premijer Plenković i HDZ, ali ko je sve ekonomski profitirao i ko je snosio štete zbog takvih odluka.